dermatolozi u cijeloj Bosni i Hercegovini zajedno znači rade kako na primarnoj tako i na sekundarnoj prevenciji. Primarna prevencija podrazumijeva znači dijeljenje edukativnog materijala, predavanje djeci u školama o ultravioletnom zračenju, kako se zaštititi, štetnosti i prednosti, dijeljenje znači brošura za odrasle, kako izvršiti samo pregled, sve ona prevencija što se tiče vas kao pacijenta građanina, dok smo mi na drugom mjestu, odnosno sekundarna prevencija, a to je pružanje u ovoj kampanji besplatnih pregleda mladeža i svih drugih promjena suspektne karcinom kože. Sve ovo što mi radimo jeste da smanjimo stopu oboljelih od karcinoma kože, pogotovo melanoma. Rana dijagnoza jeste spašen život, pogotovo kad pričamo o melanomu kao najagresivnijem karcinomu u humanoj patologiji. Na vrijeme dijagnosticiran spašen život. Ako se radi o metastaskom melanomu, jer on jako brzo se širi, jako brzo metastazira ako se ne dijagnosticira u ranom stadiju, to je već jedna teška i druga priča i tu pomoći baš puno nema. Svi smo u riziko grupi upravo zbog toga što smo svakodnevno na suncu, nemamo naviku čuvati našu kožu, nemamo naviku otići na preventivne preglede.